Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Počela je nova školska godina. Svu sreću svijeta želimo našoj djeci, pogotovo ako su djeca s teškoćama u razvoju. No ovu emisiju posvećujemo roditeljima i učiteljima. Koliko smo mi svi spremni, koliko je sustav spreman da pomogne svakom djetetu da ima svoj put, a da mi samo budemo podrška da oni uistinu ostanu svoji. Na samom početku, prije nego što vam predstavim svoje goste, poslušajmo što nam djeca poručuju u svom spotu Svi smo isti. Hvala i iskrene čestitke na ovoj prekrasnoj poruci. Poštovani gledatelji, svi smo isti samo ako smo to unutra u duši čisti. Poručuju nam iz osnovne škole Marina Držića, dakle zbor, zajedno sa profesoricom Katarinom Kaležić-Golac. Moram napomenuti da je ovo spot pod visokim pokroviteljstvom Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, naravno sa Anom Rucner. I ono što je posebno važno, u tom spotu sudjelovala su i djeca iz Centra za rehabilitaciju Zagreb iz podružnice Sloboština. Evo, iskreno čestitke još jedanput. Idemo sad čuti, poštovani gledatelji, od naših stručnjaka koji imaju puno iskustva o tomu što je zapravo najvažnije kad naša djeca idu na neki novi početak, bez obzira jesu li prvašići ili su možda tinejdžeri pa idu u srednju školu ili su izabrali biti na nekom od fakulteta, možda čak učiteljskom fakultetu. Evo, s velikim poštovanjem pozdravljam profesoricu Tanju Dejanović-Šagadin iz psihološkog centra TESA. Hvala vam, dobrodošli. Hvala, dobro. I s nama je također još jedan profesor, Siniša Opić, dekan na Učiteljskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Znam da ste sad jako zaposleni, zato zahvaljujem što ste nam došli. Idemo razgovarati. Što je to najvažnije što mi roditelji moramo znati na svakom novom životnom putu svoje djece? Mislim, svi ti prijelazi su kod svih ljudi, ne samo kod djece, uvijek nekakve bitne točke u životu s kojima se bolje ili lošije snađu, neke točke izazova. Jel?
sasvim sigurno nije isto je li prelaz u prvi razred ili prelaz, ne znam, u peti razred, pa u srednju školu i tako. Postoje tu ipak malo djeca imaju više iskustva, tako da je vjerojatno polazak u prvi razred nekako jako velika stvar u životu djeteta. Ali opet ne treba izgubiti iz vida to da djeca kad kreću u školu u prvom razredu uglavnom imaju samo ono iskustvo koje im da okolina. Tako da je tu uloga roditelja jako važna u smislu da se djeca podržavaju, da im se govori da će im biti zanimljivo, da im se ne napuhuje, da će im biti super zanimljivo, da se ne bi djeca isto tako razočarala, nego ovaj neki dio, upoznat ćeš novu djecu, nešto ćeš novo naučiti, tako, sad ćeš tamo biti, onako malo im opisati šta ih čeka. Ali ono što, oprostite, samo ovo mi je jako važno, jer znam da ste mi tu dali sjajnu poruku kad smo radili emisiju o tinejdžerima. Rekli ste, u svakom trenutku naša će djeca uvijek nas trebati i nikad ne smijemo izgubiti sponu sa njima i ne im ovako mahati, vidjet ćeš ti, sad kad kreneš ovo nemati više, ne ih plašiti. To je bilo iznimno važno. Da, to sam baš htjela i reći, zapravo jako važno ne plašiti ih. Kad roditelji to rade, djeci kao sad možeš, a onda kad kreneš u školu, to će biti ovo, to će biti. Tako da zapravo djecu isprepadaju i pripreme ih da će to biti negativno iskustvo. I djeca u prizmi onda toga i gledaju, ono, kroz takve naočale gledaju ovo što im se događa u životu. Tako da je tu važno u tom smislu biti pozitivan. I mislim, ono što se može očekivati malo separacijske problema kod neke djece, osobito kod djece koja nisu išla u predškolski program prije toga, obično predškolci lakše pređu u školu, ovi koji nisu bili možda imaju ove baš separacijske da malo plaču. Ali od toga ono što je važno tu dramu ne prenositi u obitelj, u smislu širiti je. Dakle, prihvati to, utješi dijete, ali ono, kako bi rekla, nekad roditelji katastrofiraju oko toga kao da je to nešto strašno. To nije. Djeci treba da se nekad i da se isplaču, treba im nekad da, ono, ako dođu u kući, kada je sve na miru, da tu malo više pokažu što su možda u ovoj grupi vršnjaka skrivali neke svoje emocije i tako. To je normalno, treba ih utješiti, ali ne praviti od toga neku veliku priču. Tinejdžerima opet treba drugčija podrška. U prelasku u srednju školu pa i prelasku na fakultet, tu je puno više zapravo ovih nekih osobnih odluka. Izazova, i puno iskušenja, razmišljanja. Već je tu puno ovog nekog dijela, hoću moći, jesu mi dovoljno dobre ocjene, postignuća, tako, puno takvih dilema zapravo i nekih možda tjeskoba vezanih za te kompetencije, sposobnosti i sve skupa. Ono što ja mislim da je važno kod prelaska u srednju školu, vrlo često imamo situaciju da roditelji s djecom uče kroz cijelu osnovnu školu zajedno, što ja ne potičem. Dakle, trebalo bi ih tijekom od početka učiti da preuzimaju samostalnost što više. Osim ako nemaju neke teškoće zbog kojih im je nužna podrška, recimo kod ADHD, obično treba podrška dulji period. Ali onda ih u prelasku u srednju školu naglo pusti. Dakle, uče s njima do osmog razreda sve, imaju sve obaveze pod svojom kontrolom, u smislu kad treba po lektiru, kad je koji test i sve to. Sve to brine roditelj i onda ih u prelasku u srednju školu puste, sad ti možeš sam i trebaš sam, što onda bude prenagli prelazak i za djecu previše. Tako da je tu važno onako ići postepeno i raditi od početka zapravo. I biti prisutan zapravo u životima svoje djece, ali ne određivati što će oni odraditi. I došli smo na fakultet. Evo, prije svega dopustite mi da o ime, svoje vlastito ime i u ime Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Čestitam prije svega početak nove školske godine, najviše naravno našim učenicima, roditeljima i našim učiteljima. Zasigurno posebni pozdrav idu našim prvašićima, učenicima prvih razreda. To je najvažniji trenutak u njihovom životu. Zasigurno, u naša sjećanja, u naše živote se duboko urezao taj trenutak polaska u školu. Škola je mjesto susreta, škola je mjesto druženja, igre, a kroz sve to zapravo i samoga učenja. Škola bi morala biti mjesto sreće, da se djeca osjećaju sigurno i nada sve da im nitko ne smije skinuti osmijeh sa lica. Vrlo često gledamo kroz prizmu da nije škola mjesto igre, zapravo sva recentna istraživanja pokazuju da se kroz igru na najvišim oblicima učenja najviše stječu nova znanja, kompetencije, odnosno vještine. Stoga, veliki izazov prije svega za naše roditelje koji zapravo sa strepnjom ponekad one najvažnije koje imaju svoju životu, to su njihova djeca, zapravo usmjeravaju jedan čudesan svijet obrazovanja, učenja, igre i odnosno odgoja. Odgoj je danas najsloženiji fenomen svakoga društva, a mi danas živimo u vremenima koja nismo mogli niti pretpostaviti da će se dogoditi u virtualnim stvarnostima, u velikim izazovima
koje se zapravo nameću pred našim djecama. Znanje je vjerovanje koje proizlazi iz činova intelektualne vrline, naglašavam i to mi potičemo i naše studente, da je zapravo nije važan rezultat škole da je samo znanje, nego zapravo odrastanje u igri, u sreći, u osmijehu na licu, stvaranjenog časnog, poštenog čovjeka koji je spreman pomagati, koji je spreman primiti pomoć kao takvu. To je sve ono što zapravo škola toj djeci mora pružiti. Da je to veliki izazov, da je to veliki izazov za naše studente, naše učitelje, zapravo činjenica. Mi činimo sve kao visokoškolske ustanove, učiteljski fakulteti kojih ima 7 u Republici Hrvatskoj, da zapravo naše učitelje, naše magistre primarnog obrazovanja osposobimo za učinkovitu i suvremenu školu. To je veliki izazov, to je više poslanje nego zapravo zanimanje. Jer zapravo mi stvaramo ljude koji će stvarati, koji će voditi ovo društvo za enti broj godina. Propusti odgoja i obrazovanja nisu vidljivi kratkoročno, nisu vidljivi u nekoliko mjeseci godina, nego za 10 ili više od 20 godina. Stoga, u suradnji sa resornim agencijama i prije svega Ministarstvom znanosti i obrazovanja, pomaci su evidentni kao takvi, od novih programa, od reforme obrazovnog sustava u cjelini kao takvoga. Zapravo, prije smo govorili o reformama koje traju svaki 5 godina. Danas više nema vremena za reforme, oni se gotovo svaki dan provode. Kad govorimo o djeci s teškoćom, što kažete svojim studentima na samom početku? Osim formalnog zvanja, još je puno važnije ono što ćete nam sad reći. Dakle, učiteljski fakultet ima 12 katedra. Jedna od katedra je katedra za metodiku i didaktiku, uključujući i katedre za psihologiju, zapravo koje kroz svoje kolegije, kroz kurikul koji mi zapravo gajimo na fakultetu, osposobljavaju naše studente za taj jedan čudesan rad s takvom djecom. To je veliki izazov. Mi uvodimo nove studijske programe poslije diplomske. Recimo, mi smo prošle godine pokrenuli jedan specifičan studijski program koji ne postoji u Republici Hrvatskoj, to je mentalno zdravlje obitelji, djece i mladih u zajednici. Mi smo prepoznali da post-covid razdoblje, virtualne stvarnosti, umjetne inteligencije, sve ono zapravo što nosi današnje društvo, mi moramo sposobiti stručnjake da budu još više kompetentni za rad s tom specifičnom populacijom. I onda se više ne može dogoditi, poštovani gledatelji, da idete sa strepnjom sa svojim djetetom bez obzira u osnovnu ili u srednju školu, jer tamo bih, bez obzira što vam dijete ima teškoću, prema njegovim mogućnostima trebao biti ravnatelj sa svojim timom koji bi bio spreman za svako vaše dijete i vaše dijete bi trebalo biti njemu izazov. Dakle, što ako ima tu teškoću, ako ja možda nemam sad neke svoje stručnjake, ali postoje agencije koje će nas naučiti kako da pomognemo tom djetetu. To bi trebalo biti tako. Tako je, ali mi kroz programe kontinuiranog usavršavanja permanentnog obrazovanja učitelja kroz razne konferencije, tečajeve, zapravo dodatno osposobljavamo naše učitelje. Jer zapravo škola prije enti broj godina, škola danas više ne smije uspoređivati. Ali današnja škola za enti broj godina u predikciji 10-20 će biti u potpunosti neprepoznatljiva i usporediva sa današnjom školom. Dakle, to kontinuirano obrazovanje, osposobljavanje za profesiju učiteljstva ili odgojiteljstva je zapravo neminovno i to se danas događa. Idemo sad još malo porazgovarati jer nam je pola emisije prošlo. Poštovani gledatelji, ono što uvijek ističete kako je sve više obveza naše djece, sve više novih programa, očekuje se jako puno njihovog znanja, moraju imati jako puno hobija, sportskih aktivnosti. Ali gdje je tu onda vrijeme za roditelja i dijete? Znali ste nam često puta reći, jer vi u svojoj tesi već 32 godine zapravo radite sa roditeljima kad roditelji jednostavno iz neznanja vrlo često zalutaju i daju puno i novaca i vremena za neke druge stvari umjesto svog vremena sa djetetom. Dakle, zašto je taj emotivni kapital, ta empatija iznimno bitna i to vrijeme sa djetetom, bez obzira na njegove godine? Pa jako je bitna, naravno, i u svakoj dobi. Mi radimo i sa srednjoškolcima i neka od čestih situacija da nam dovedu dovedu, zato što ih obično dovedu, srednjoškolce koji kao podbacuju, a zapravo se radi o djeci koja prolaze tipa vrlo dobrim uspjehom u srednjoj školi, tipa nekoj gimnaziji i to, gdje se ne može uopće govoriti o podbacivanju. Dakle, taj dio nekakvih aspiracija i očekivanja koje mi namećemo djeci stvarno nekad znaju biti prevelika i nedovoljno u skladu sa djetetovim zapravo aspiracijama koje ne moraju biti nužno biti ovakve kakve mi kao roditelji imamo. Tako da kad je vrlo važno raditi s roditeljima na tom dijelu. A ono što je važno zapravo je imati uopće vremena. Vrlo često sad roditelji jako slabo imaju vremena, ali onaj dio vremena kojeg imamo uvijek postoji neki. Jako su nam obitelji sad po ekranima. Svak na nekom svom. Tako u virtualnom svijetu. Tako je. Tako da tu ostane malo vremena za ovaj emocionalni i socijalni neki život obitelji.
I tu je zapravo nekako najvažnije iskoristiti ono vremena što imamo da s djetetom razgovaramo. Jako je važno u ovom školskom periodu da s djetetom ne razgovaramo samo o ocjenama, već da se razgovara o tome kako im je, kako se osjećaju u razredu ili gdje već dođu. Dakle, jesu se s kim upoznali, onako, malo to kakav je taj njihov život. Ja volim pitati uvijek, je li bilo nešto smiješno što se dogodilo tijekom dana i tako. Ili što te muči ako vidimo da je dijete promijenilo ponašanje. Tako je. I ono što je uvijek važno je ovaj dio da ako vidimo da dijete nešto muči, zapravo ne čekat previše. Jer stvari kad se sa nekakvim vođenjem djeteta nekud ili uopće prvim ovim razgovorom. Dakle, da ne izbjegavamo takve stvari, jer zapravo s izbjegavanjem češće dogodi se to da se problem ne riješi, da se zakomplicira, nego da se riješi samo od sebe. Nekad se naravno i to dogodi. Tako da je važna ova emocionalna podrška i za recimo tinejdžere važna je podrška u smislu ja sam tu. Dakle, tinejdžer može biti prkosan i kako bi rekla, nešto prema roditeljima, ali važno je da roditelj ne stane u istu poziciju, da nisu djetinjaste te pozicije u smislu ti nećeš meni pa ja neću tebi, nego ono, ja sam tu. Znači, kad budeš imao potrebu razgovarati, kad budeš imao, znači ako dijete sad neće, dobro, kad budeš trebao i kad nešto se dogodi, tu sam ja. Dakle, i kad nešto zabrlja da nije odmah katastrofa, nego da prvo ono, pomognemo djetetu, jel? A onda poslije. Idemo sad samo još malo, poštovani gledatelji, o inkluziji, odnosno o stvaranju integrativne kulture, inkluzivne kulture kad je u razredu neko dijete sa teškoćom. To je iznimno važno jer to dijete onda oplemenjuje cijelu zajednicu i iznimno je važno da i ravnatelj i svaki učitelj zapravo bude spreman i da u pozitivnom smislu zapravo govore o tomu da njihov kolega, dakle školski kolega, zapravo je drugčiji, ali sa velikom kvalitetom prema tomu. Dakle, drago mi je što danas ne govorimo o ocjeni, s obzirom ja bih apelirao na roditelje da prvo pitanje koje postavljaju svome djetetu kad dolazi iz škole, ne postavljaju pitanje koje si ocjenu dobio, nego što si danas naučio u školi, što ti se danas dogodilo, s kim si razgovarao, prenosi svoje iskustva, a onda ćemo doći do ocjene. Jedna od osnovnih misija, odnosno funkcija škole je zapravo motivacija. Dakle, motivirati učenike da se prije svega poželi ići u školu, da tu školu obožavaju, vole, da imaju osmijeh na licu, a kroz sve to, kroz tu igru zapravo će steći nova znanja. Jer meni poučavanje, ono klasično poučavanje u školi je zapravo završeno, davno završeno. Vi danas imate sve znanje ovoga svijeta gotovo na društvenim mrežama, na portalima gdje već. Ali ono zapravo, onih sad četiri osjetila, odnosno pet, onaj zapravo riječ, iskrena riječ, ono poštovanje roditelja, poštovanje učitelja prema učeniku zapravo potiče i učenika da poštuje i prije svega obožava tu školu. I zapravo se pokazalo kroz povijest zapravo da vrlo negativna smo imali iskustva u školi. Zapravo to je krivo. Kad imate prema nečemu negativan stav, to vam se značajno odražava na vaš uspjeh. Zapravo, kad je to mjesto susreta, mjesto novih događaja, mjesto pomaganja, mjesto stjecanja novih znanja, mjesto ljubavi, mjesto najljepših trenutaka u životu, tada će ono što mi zapravo mjerimo na vrlo neobičajan način, to je ta ocjena, zapravo biti puno mnoga. I većina, recimo, zanimljivo je, mi se vrlo često uspoređujemo sa skandinavskim zemljama, iako mi volimo reći to uzroci nisu komparabilno s obzirom na enkulturaciju i sve ostalo, zapravo pokazuje da treba staviti manje naglasak na ocjenu, a ono najviše na ono zapravo što škola zapravo jeste. I s obzirom da imamo samo još minutu i pol, sad će nam lijepo profesorica Tanja Dejanović-Agadin dati svima nama poruku, dakle nama roditeljima. Dakle, ne smijemo izgubiti našu djecu u odnosu na virtualni svijet. Na koji način? Mislim, najvažnije je zapravo u obitelji nastaviti komunicirati i ono, čak i ako se stvore nekakvi sukobi ili se dijete otuđuje, dakle, ne ići u istu stvar s roditeljske strane, dakle, razgovarati s djecom, držati otvorena vrata i kad se dogode neke pogreške, ono, imati razumijevanja. Dakle, to je vrlo važno imati na umu da zapravo su pogreške dio učenja. I da kako djeca uče predmete, tako uče i odgojno, tako se uče i ponašati. Imati na umu da je to neki dio koji ide od nas. Znači da ne primimo od toga dramu, nego da to koristimo kao trenutak za poučavanje. Ali ono što ste nas također naučili u prijašnjim emisijama, poštovani gledatelji, naša djeca imaju prava, imaju svoje snove, ali imaju i odgovornosti. A mi smo ovdje ne da ostvarujemo njihove snove, nego da im budemo tu na putu, da im budemo podrška, da oni sami
znaju na koji način će oni ostvariti svoje snove, jednako da budu naravno u svim svojim pravima ostvareni, a mi roditelji da ne gledamo toliko na ocjene, na to formalno zvanje, ali da ponajprije, kao što smo na samom početku čuli, važna je ona emotivna spona. Ne smijemo nikada izgubiti svoju djecu i moramo uvijek biti najbolji, najbolji što god možemo u srcu roditelji. I naravno ljudi prema svima drugima. Evo, od srca vam zahvaljujem. Imat ćemo mi novih tema i novih emisija. Poštovani gledatelji, ostanite naravno uz naš program i vidimo se za tjedan dana u nekim novim socijalnim temama. Doviđenja. We'll be right back.